Moćna Dinara istovremeno izaziva i strahopoštovanje i divljenje, ali i sve veće zanimanje brojnih posjetitelja. A o sadržajima koji će te posjetitelje privući u Kijevo, u novoj epizodi Gira Kijevo reći će nam nešto više Martin Ercegovac, načelnik općine Kijevo. Martine, lijep pozdrav. Lijep pozdrav, dobar dan svima. Gdje se nalazimo? Evo, to je također jedna prostorija, nekadašnja stara škola koja bi trebala postati jedna zanimljiva priča, odnosno interpretacijski centar budući. Tako, evo, sa ponosom predstavljamo našu stariju građevinu gdje su se moji roditelji, naše starije generacije školovale prije rata, a danas je to s pomoću ministarstava i sredstava, natječaja, obnovilo kako bi bilo u budućnosti posjetiteljski centar budućeg parka prirode Dinara. Kada bi taj centar trebao zaživjeti i kako će on barem otprilike izgledati? Naša vlada je upoznata sa našim nakanama, zna se da je općina Kijevo 2006. godine pokrenula ovu priču sa ciljem zaštite naše ljepotice Dinare i svih njihovih vrhova. Mi se nadamo da će to krenuti što prije jer je samo proglašenje bilo još u veljači 2021. godine. Evo, općina Kijevo je spremna sa ovim lijepim divnim prostorom kojeg kanimo dati na korištenje za posjetiteljski infocentar parka prirode. Nadamo se kako ćemo se okrenuti onoj grani koju ciljamo u budućnosti, a to je turizam i poljoprivreda. Vjerujem da će to u budućnosti sve vrviti u ovoj prostori od onih touch screen ekrana i sličnih nekih zanimljivih priča, a nekako je logično da je i uprava Parka prirode Dinara smještena, odnosno bit će smještena ovdje kod vas u Kijevu. Da pače, upravo zato što smo mi kao općina 2006. godine pokrenuli cijelu priču, mi smo pokazali naše ozbiljne namjere sa preko 4 milijuna uloženih kuna u obnovu našeg doma kulture u Kijevu, gdje je između ostalog dodatna simbolika u tome što je 28. travnja, evo neki dan smo obilježili tu godišnjicu, obljetnicu, 91. sve i krenulo i počelo što se tiče velikosrpske agresije, tu je osnovana policijska postaja Kijevo. Općina Kijevo se nalazila u okruženju, kako s jedne strane, tako i s druge, i eto, imamo dva lijepa objekta koji pokazuju jednu divnu nakanu ove povijesno bitne i strateški značajne općine, da ima budućnost, da ovdje djeca s veseljem rastu i da se ljudi počnu baviti i kapitalizirati sav svoj trud, muku kroz turistički kapacitet i potencijal OPG-ova i svega što imamo. Da, vjerujem da će ova Dinara i zaslužila i primamiti, jel tako, nove posjetitelje. Trebate još malo i proširiti kapacitete jer hrlit će ovdje pogotovo uz ovakve centre i planinari i svi ostali, a vjerujem da razmišljate i o toj opciji. Apsolutno, općina Kijevo svakodnevno mi kao administracija radimo na tome da olakšamo našim mještanima i sebi u rješavanju imovinsko-pravne problematike. Tu naravno imamo i jedno stambeno naselje gdje smo spremili 16 hektara i ako nas sreća pomazi i ako ministarstvo graditeljstva bude imalo razumijevanje da to što prije potaknemo da općina Kijevo dobije u vlasništvo te parcele kako bi ih mogli poklanjati mladim obiteljima koje će zasigurno znati iskoristiti sve te potencijale kako Dinare tako i našega mjesta i svega što pruža ova klima i ovaj prostor u kojem se nalazimo. Želimo vam puno uspjeha u tom poslu i Martine, hvala na razgovor. Hvala vama i pozdrav svima. Toliko poštovani gledatelji, naravno pozdrav i vama. kijevo.gir.televizija.com je to mjesto gdje možete pogledati ovu i druge epizode iz ove lijepe općine. Lijep pozdrav ispod moćne i velebne Dinare.